Lijep pozdrav, ja sam Adrian Devrnja, moj današnji gost je ministar turizma, gospodin Veljko Ostojić. Dobar vam dan. Dobar dan i pozdrav vama i slušateljicama i slušateljima Medija servisa. Smanjenje PDV-a u turizmu 2013. Mogu li korisnici očekivati smanjenje cijena? Spominju se moguća pojeftinjenja od 10% što se tiče usluga. Što to konkretno donosi turizmu? Da, 2013. godina bit će obilježena u turizmu sa dvije stvari, nazovemo ih tako. Dakle, to je smanjenje stope PDV-a na 10%, praktički za sve ugostiteljske usluge, smještaja i prehrane s izuzetkom žestokog alkohola, ali uključujući vino i pivo. I drugi projekt ili drugo obilježje 2013. će biti 1.7. odnosno pristup Hrvatske Europskoj uniji. Smanjenje stope PDV-a, odnosno puno širi obuhvat sektora sa diferenciranom stopom, trebao bi rezultirati sa 3 učinka, kažem najmanje 3, zbog toga što se to dogodilo u zemljama koje su to učinile prije nas. Dakle, sličan potez učinile su Njemačka, Francuska i Švedska i tamo se dogodilo prosječan pad cijena usluga u sektoru. Prema tome, realno očekivati da će se to dogoditi kod nas. Drugi efekt su povećane investicije u sektor, budući da ostaje dio akumulacije zbog snižavanja stope PDV-a u sektoru. I treći efekt je povećana zaposlenost. Dakle, ukoliko je sektor konkurentniji, ukoliko se razvija, ukoliko investira, naravno da to nužno sa sobom nosi i povećani broj zaposlenih i ja sam uvjeren da će se ta 3 efekta dogoditi i kod nas, počevši od 1. siječnja sljedeće godine. Hoće li to utjecati i na povećanje broja turista i povećanje potrošnje? Koji su ciljevi zapravo od iduće sezone? Definitivno hoće. Dakle, u fokusu aktivnosti Ministarstva turizma prioritet broj 1 je pitanje konkurentnosti. Konkurentnost je nužan preduvjet investicija. Ukoliko nismo konkurentni, ukoliko sektor nije konkurentan, neće biti investicija. A investicije nam trebaju. Investicije nam trebaju iz nekoliko razloga. Prvo, investicije donose nova radna mjesta. Drugo, nama treba dizanje kvalitete ukupnog sektora. Investicije, neovisno da li se radi o Greenfieldu ili Brownfieldu, su nam nužno potrebne. Nama treba nekoliko novih turističkih resorta koji će repozicionirati ne samo pojedine destinacije u kojima se te investicije događaju, nego hrvatski turizam u cijelosti. Sada nas očekuje do konca godine izmjena, što se nas tiče, 3 zakona, to je Zakon o pružanju usluga u turizmu, sveobuhvatne izmjene Zakona o ugostiteljskoj djelatnosti i izmjena Zakona o turističkim zajednicama i promicanju hrvatskog turizma. I treći segment kad pričamo o konkurentnosti je komuniciranje s tržištem ili konkretno prije svega aktivnosti sustava turističkih zajednica na polju promocije, gdje smo ove godine već učinili značajne pomake. Dakle, promjene se očekuju i u sustavu promidžbe. Nakon više od desetljeća u prvu fotelju HTZ-a sjeda nova direktorica Meri Matešić. Kako vidite suradnju? Pa suradnju vidim odlično, da ne vidim tako ne bi bio za nju, ne bi predložio da ona bude direktorica turističke zajednice. Mi smo na pragu i sa operativnim marketing planom za 2013. Iako smo neke promjene učinili već u 2012. promjene koje su bile moguće u trenutku kad smo mi stupili na scenu pod navodnicima. Konkretno, evo po prvi puta su jasno definirana 2 cilja tog programa. Prvi cilj su aktivnosti na produžetku turističke sezone i drugi cilj je razvitak turizma na kontinentu, odnosno turistički nedovoljno razvijenim područjima. Puno više online-a, manje offline-a, manje sajmova, manje brošura, više PR-a, blogera, social networks, društvene mreže, dakle stvari koje bi trebale s jedne strane povećati efikasnost ukupnih aktivnosti i preciznije definirati ciljne skupine kojima se obraćamo. Biće puno manje tih općih kampanja, općih poruka. Prevedeno, nema više CNN-a, Eurosporta i sličnih kanala, bit će puno više medija i komunikacije koji će se obraćati, na primjer, nautičarima u razdoblju pred i post sezone. Ministre, hvala vam lijepa na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu.